Ще се бавил иге, били наше иге. Узе ще се бавил иге, били наше иге.
Vaše blaženstvo, Vladiko Crnogorski, dragi sugrađani i gosti prijestolnice, vjernici i poklonici Svetoga Trojstva, crnogorske državne, nacionalne i duhovne slobode. Čast mi je da vas pozdravim ispred tima crkvene opštine Prijestolnice i čestitam i 22. put od Vaskrsa Crnogorske crkve pod istim oltarom, nad kojim i danas jekti samo pretopljeno zvono Ivanovo. Na uzbunu ili na mrtačku ovoj zemlji, ovoj neponovljivoj zemlji i narodu pokazat će vrijeme. Pokazat će ima li želju i pravo da traje. Pravo koje našoj zemlji, njenoj crkvi još uskraćuje jedno drugo, tuđe, redentovo nepravo, pravo jačega, po etici, efektima i posljedicama pogubno i za samu zemlju i državu koja opće i guši se. Obnovivši državu, Crna je Gora prodisala, ali na jednopučno krivo. Te se ne da da gromko zapiva svoju himnu iz glave cijela naroda. Ne da joj maha da uzdigne crnogorsku zastavu svugdje gdje se pod njom za svaki njen pedalj i ginulo. Tek punom obnovom Crnogorske crkve ovome narodu i njenoj džepci drugih vjera i nacija kojima je zajednička domovina na srcu može laknuti. Ne treba biti prorok pa znati da država i njena crkva koje su zajedno ubijene nepravdom starom blizu vijeka moraju zajedno Hriste Bože naš, blagoslovio je Badnjak duhom Tvojim svetim, сега нині і присно, і во веки веков. Господи Ісусе Христе Боже наш, благословляй Хватам Духом Твоим святым, сега нині і присно, і во веки веков. Господи Ісусе Христе Боже наш, благословляй Хватам Духом Твоим святым, сега нині і присно, і во веки веков. Свет разума,
служащих звездой.